Užurbana vremena u kojima živimo čovjeka su u potpunosti udaljila od prirode i tjeraju ga da o zdravlju brine industrijskim proizvodima koji puno koštaju, a često su neučinkoviti. No pravi lijek nalazi se u prirodi. Krenuli smo sa matičnjakom. Danas u proizvodnji od negdje oko 4,5 hektara, što nam je red veličine 45 hektara klasične proizvodnje, uzgajamo matičnjak, mentu, steviju, timjan, bijeli sljez, neven, rusomaču, kadulju, negdje oko 15 vrsta bilja. Od prošle godine krenuli smo i sa proizvodnjom gavezove masti, koja je izuzetno dobra kod raznih vrsta povrda, ali i kod ljudi koji imaju problema sa zglobovima. Dakle, utrlja se. Inače su u davna vremena ljudi su i domaće životinje tretirali kad bi se povredili. Dakle, pomaže kod zarastanja, kod puno brže zarastaju rane. Zatim nevenovo, macerat nevenovog ulja, nevenovu mast, steviju koju imamo, steviju prirodni zaslađivač koji je 30 puta slađio šećera, koji imamo kao list i kao prah, zeleni prah. Ljudi obično kad se spomene stevija spominu da su oni vidjeli da je to bijeli, ali to je zapravo frakcija. To je stevija koja je kemijski tretirana, ali nema ljekovitih svojstava. Nadalje, dakle, tu je matičnjak koji je prije svega namijenjen za... To je jedini čaj koji možete popiti posle 18 sati jer nema kofeina u sebi, dakle, snizava. Kod depresija pomaže za bolju koncentraciju i kod puno drugih stvari. Zatim, bijeli slijez kao korijen i kao suhi list. Ako imate malo bebu, onda recimo kod korijena od bijelog slijeza dovoljno par kapi koje ne smije biti naravno zaslađene, djetetu ukapati u nosići prodiše odmah. Također radimo i mentu na negdje oko 1 hektar. Dobra je za dišne puteve. Nisam ovaj puta ponio, ali radimo i izvanredne sirupe i od menti i od matičnjaka. Ja nisam popio bolji sok nego što je menta. Bolje osvježavajući sok nego što je menta. Davor od ljekovitog bilja radi čajeve, masti, ulja, sirupe i još mnogo proizvoda koji blagotvorno utječu na organizam, ali građani kao da još uvijek više vjeruju reklamama velikih tržišnih brendova. Radije će popiti čaj koji iz filter vrećice. Mogu s tobom reći da je to škart, ono što se pije, to ono što se pomete. Obučavao sam se ovo i znam što govorim. Radije se odite sami, uberite se lipu, pronađite si nekakvo bilje koje vama već treba. Danas sve ima na internetu, nema tajni i vodite računa o svome zdravlju. Ako još uvijek niste posve uvjereni u ovu priču, iznenadit će vas tko su Davorovi najveći i najvjerniji kupci. Vi moje čajeve pijete i kupujete u ljekarnama, ali ne pod mojim imenom. Tržište mi je Hrvatsko. Da. Kako travari da pariraju u kozmetičkoj farmaceutskoj industriji? Mogu li ući? Zapravo mogu. Mogu, trebaju se pridržavati svih onih standarda koje propisuju ove zakone i propisi vezano za proizvodnju prirodne kozmetike, ali mislim da je velika prednost u tome ove što ljudi traže proizvode. Dobro informirani potrošači kojih je sve više, znaju tražiti proizvod i znaju što traže. Znači, traže proizvod koji nema umjetna boja, koji nema konzervansa, koji nema neke sumnjive sastojke, iz čijih naziva oni ne mogu iščitati o čemu je zapravo riječ. Prirodna kosmetika je upravo bazirana na toj jednostavnosti. Sve što navedete, to je tako. Znači, sastojci koji koriste proizvođači prirodne kosmetike su jasni imenom i prezimenom, rekli bismo, svakom potrošaču. Znate o čemu je riječ i sigurni ste da vam to neće naškoditi. Čovjek se s ljekovitim biljem druži već 1600 godina, a ljekovita svojstva u mnogo su slučajeva i znanstveno dokazana. Pa se upoznajte s biljem i krenite u šetnju i istraživanje. Moji favoriti su recimo ove melisa ili matičnjak koji je izvrstan i provjeren je. To su i znanstvena istraživanja potvrdila. To on recimo jako dobro djeluje i na rad probavnih organa. One manje teškoće recimo možete vrlo brzo vam to riješi, a ono što je meni posebno zanimljivo je da matičnjak istovremeno i opušta, relaksira organizam, osjećate se jako dobro, a pažnja vam nije umanjena. I kao takav se preporučuje primjerice studentima uoči zahtjevnih ispita. Ljekovito bilje,
osim što ima dokazana zdravstvena svojstva, za razliku od proizvoda farmaceutske i kozmetičke industrije, nije testirano na životinjama. Upravo suprotno, životinje su često te koje testiraju.